ona spominjala dvije uredbe za koeficijente u državnim i javnim službama, kako vam mišljenje za perspektive? To je jedno bitno pitanje o kojem će ponajviše trebati reći oni na koje se ti koeficijenti odnose. Međutim, ja sam i jučer u jednoj emisiji primijetila da nije samo stvar koeficijenata, da postoje i drugi razlozi za nezadovoljstvo. Treba će nam i malo šira reforma čitavog sustava i drugačiji odnos prema ljudima. Neprihvatljivo je da se uopće dovodi u situaciju da moraju prosvjedovati za njihova temeljna pitanja, pa nakon prosvjeda da se na te ljude pljune, da im se kaže što ste uopće na prosvjedu tražili, a onda kao nekom novom uredbom je popravljeno ono što se prije toga pokvarilo. To više ne vrijedi. Treba će razgovarati šire i treba će krenuti iz početka, ali bez da imamo državu, bez da imamo temeljne državne institucije i trodiobu vlasti, nikakvi koeficijenti, nikakve uredbe ili povećanja plaća neće riješiti probleme građana.